Život je prije svega jedna velika avantura koju počinjemo čim se rodimo. Od tog dana nadalje, sve što činimo imat će utjecaj na naš daljnji život. Sve radnje, dobre i loše, koje učinimo, također će imati utjecaj na budućnost. Pogotovo osobe koje poznamo, koje uđu na život, mogu veoma utjecati na njega. Život je kao vožnja u zabavnom parku, pun uspona i padova. Neki na život gledaju kao patnju koju žele završiti, ali trebali bi znati da nakon kiše dolazi sunce i da, koliko god mi bili uvjereni suprotno, život je uistinu dar s neba. Jedna od najvažnijih stvari u životu su sjećanja koje mogu biti dobre i loše. Život ne bi imao previše smisla da zaboravljamo sve što se dogodilo dan prije. Iz svakog se dana može izvući nešto dobro, makar taj dan bio grozan. I dalje u njemu ima nešto dobro što nas može gurati dalje.